uvijek drag i veseo, dobri duh kluba i mjesta, na terenu izvan njega, veliki prijatelj. Teško je zamisliti da te više nema. U ovom trenutku teško je naći prave riječi, bol i tuga su veliki. Iskrena sućut njegovim najbližima. Posljednji ispraćaj Ivana biti će u srijedu u 15 sati na groblju Svete Nedelje u Čilipima. Dragi Čela, u našim srcima ćeš uvijek živjeti.